svada u kani, to je poznata priča iz biblijske Biblije, ali se ne kaže ko je se ženio. Ko se je ženio i sa kim? Isus i Marija, ali Al Magdalena? Oh. Tako je, tako je. Okay. To. Tako je. I sad ja moram, moram tu malo neke slike povući da mi ne bi ostali kraški sa slike. Može. <laughs> dakle, Uh, moramo sad uvesti tu dakle slika broj četiri smo već možda i stavili juda uh -huh. tim brother, dakle uh, blizanac od uh, to se rađu njegove natalne karti nju, nju treba staviti da se vidi uh, i onda dolazimo do na naturalne karti Marije Magdalene to je slika pet jo? to je slika pet i slika šest je tijara u sliki Isusovoj imamo dakle ribu, dvostruku ribu, a u natronoj karti Marije Magdalene imamo tijaru. Što je ona? Ona je ona je inkarnacija velike božice Parvati, koja je, sam rekao već, dakle, šivina žena izvorno, dakle, u nebeskom panteonu, ali e, u ovom svjetskim razmjerima, dakle, o, ovih, dakle, kultura i civilizacija, zajedno sa Višnom inkarnacijski tvori dakle, tu liniju koju zovemo Sveti gral. I jako su važna, jako, su, jako to važna priča o svemu tome, dakle, jer ona je jako važna i eto, tu dolazi do te svadbe u Kani, koja je bila njihova svadba, gdje je Isus pretvorio, nestalo je vino, pretvorio je vino, vodu u vino, što bi bio i danas vrlo lukrativan biznis, kad bi to neko mogao činiti. <laughs> <laughs> tako da ovoga vidi, vidiš kako se ne kaže se koja je čija to bila svadba ne to se samo nagađane i, mm -hmm. između redova to možeš tek uh, razviti i tako dalje to je bila isusova svadba sa, sa marijom magdalenom jasno uh, tamo su se upoznali uh, tamo u tom, u to, u to, na toj akademiji ona je ostavila sve druge takmace dakle, tog vjerojatno Pavla i tu je njegova narasla ljubomora do, do besvijesti. dakle, njegov, on bi je ljubomoran strašno. Sada je prošla, dakle, vino su popili i sve to skupa i uh, to je 27. godina i sad već prilazimo uh, prema tim važnim godinama, što sam ja rekao, da je bio politički triler. Da, da, ajmo to. Uh, njegov brat, njegov brat, dakle, njihov brat uh, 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 mislim da se zvao Herodan Tipa, tako, koji je bio postavljen, dakle, kralj Herodi je i poslali, njegova su djeca postavljena za kraljeve, ali pojedini provincija, nije jedan bio jedinstven za cijelo, za cijelo područje židovskog svijeta, a Herodan Tipa je bio upravo za Nazare tamo, onu regiju. Galileo, to se zove Galileja, Galileja se to zvalo. I e, tu dolazimo dakle do toga da je on činio velika čuda, povukao puno naroda za sebe i postao važan politički faktor kojega su se već polako bojali rimljani. I sada e, e, Ivan Krstitelj se također vratio u taj židovski svijet, dakle je potekao i sada dolazi do jednom trenutku do susreta Isusa i Ivana Krstitelja na reci Jordan. To, se, to je poznata priča da je tu sad kao Isus kršten. Naravno, ta krštenja nemaju, to su samo male takve pričice, jer oni su igrali nekako sasvim drugačiju igru. Dakle, on, on je bio njegov učitelj veliki kojega ga on znao tamo iz akademije, a gdje bi sad kako krštenje, odnosno vodom, pomazivanje vodom, to, to nije bilo niti približno o tome riječi. Nego je on imao, dakle, želio Isus njega dobiti na svoju stranu, u tu političku borbu. Kada je to Herod Antipa saznao, onda je odmah ucijenio, dakle, prvo je uhvatio Ivana Krstitelja, istrpa ga u zatvor i poslao je poruku Isusu ili ćeš se predati ili ću ubiti Ivana Krstitelja. Jasno, bila je tu velika možda dilema, ali znao je Isus da ne smije ni na koji način pristati dakle, na tu priču. I naravno, sad se dešava ona priča odrubljivanje glave glave Ivana Krstitelja. On je to, Herod Antipa je to uh, složio tako da je kao Salome, njegova družica, žena, supruga, njemu naručila neku želju koju on nije mogao dakle, ne ispuniti i on je morao onda odrubiti. I on ništa krivi, jel, dakle, jel, Salome je kriva, dakle, svalio se na nju, a zapravo je on bio taj koji je bio meštar cijela, cijela te ceremonije jer je i znao, on je i znao da je njegov brat, da, to se sve znalo već, onda, dakle, taj njegov brat pravi, to, oni, su bili, oni su bili braća, ne samo po materi ili po ocu, nego po ocu i materi jel, ta tipa i Isus i Juda.